Smjene u kantonima se nastavljaju. Skupština Bosansko-Podrinskog kantona na današnjoj sjednici većinom glasova izglasala je nepovjerenje kantonalnoj vladi. Dosadašnja vlada BPK smijenjena je nakon 5 mjeseci rada. Imenovana je 19.6. ove godine, 4 dana nakon što je izglasano nepovjerenje vladi pod vodstvom SDP-a. SDP, SBB, Narodna stranka Radom za boljitak, BPS, LDS i poslanica Sejuda Popović su nova skupštinska većina. Nakon dvosatne rasprave, da li je sjednica sazvana po zakonu i u skladu sa poslovnikom, većinom glasova utvrđen je dnevni red, a sa 16 glasova za nove skupštinske većine izglasano je nepovjerenje vladi Bosansko-Podrinjskog kantona Goražde. U obrazloženju ponuđenog prijedloga nabraja niz razloga neuspješnog rada vlade, koja je s druge strane mišljenja kako nije riječ o radu ili neradu, već o političkom smjenjivanju. Možda je i dobro da je ova vlada funkcionisala ovih 5 mjeseci, da u stvari pokaže da ne može naprijed. 5 mjeseci je bio period kada se više pokušavalo nešto učiniti, ali nažalost ne vjerujem da je rezultiralo bilo kakvim velikim pomacima i rezultatima. Mi smo na početku i dalje stojimo na tom stajalištu da je ova sjednica skupštine sazvana nezakonito, mimo zakona, odredbi zakona i poslovnika o radu skupštine. Prekršene se odredbe koje govore ko saziva sjednicu, način sazivanja sjednice, izbjegnut je kolegi. Što se tiče dakle same smjene, jasno je da je u pitanju nova skupštinska većina. To je izvan naše moći i nije uzrokovano nekim našim, dakle, da kažem, zaslugama. Politička ili ne, smjena vlade se desila. Buduća vlada mogla biti rekonstruirana, odnosno dio ministara ostaće na svojim mjestima. Po prvi put udio izvršne vlasti uzeći je SBB. To još uvijek nismo definisali, ali prvo ćemo vidjeti sa kojim raspoloživim kadrom raspolažemo, a onda ciljano ići sa svojim stavima i zahtjevima za ta ministarstva. Nova sjednica Skupštine Bosansko-Podrinjskog kantona Goražde, na kojoj će se vjerovatno desiti imenovanje nove vlade, održat će se vrlo brzo. Najdalje do kraja iduće sedmice, a kako nezvanično saznajemo, LDS i BPS će zadržati sadašnja ministarstva. SBB će dobiti 3 ministarska mjesta, a SDP premijera i 2 ministarstva.